U Lepoglavi je održana konferencija za novinare na kojoj su predstavljena planirana ulaganja u gradsku prometnu infrastrukturu u sljedećih 4 godine. Riječ je o visokih 29 milijuna kuna. Kako bi se poboljšala sigurnost sudionika u prometu i potaknula gospodarska aktivnost, do 2021. godine Hrvatske ceste uložit će gotovo 29 milijuna kuna u uređenje prometne infrastrukture na području grada Lepoglave. Najveći iznos od 8 milijuna ide na rekonstrukciju državne ceste DC74. To vam je Bednja Lepoglava u dužini 1,7 km. To je negdje procijenjena vrijednost na 8 milijuna kuna. Tu bi radovi mogli biti, početak radova će biti 2019. godine. To je u razdoblju i ovo što uprava Hrvatskih cesta planira. Veći dio sredstava ići će za državnu cestu, rekonstrukciju državne ceste Lepoglava Očura, blizu 4 km, to je 16 milijuna kuna. Radovi su mogući, kad se složi sva projektna dokumentacija, početak radova bit će 2020. godine. Hrvatske ceste s nešto više od 500 tisuća kuna godišnje financiraju i održavanje državnih cesta na gradskom području. Na 5 raskrižja u Lepoglavi uz državnu cestu D35 nedavno je postavljena nova javna rasvjeta. Investicija je to vrijedna 920 tisuća kuna, od čega grad Lepoglava sudjeluje sa svega 16%. Ono što još nedostaje su biciklističke staze. U proteklom razdoblju, pogotovo ako bi spominjali, je jako puno uloženo na području samog grada Lepoglave, što se i vidi, a pogotovo kada smo spojili ovaj dio od Varaždina do Lepoglave, kada smo prije 5 godina napravili takozvani betterment ili obnovu. Idemo dalje na ovoj dionici od Kaniže do Lepoglave i od Lepoglave od Čure, kako bi spojili kompletno, dakle, Varaždin sa Lepoglavom i na taj način u sklopu onih programa cikloturizma koji su postali aktualni na nivou županija Koprivničko-križevačke, Međimurske i Varaždinske, doprinijeli tome da funkcionira taj sustav. Gradonačelnik Škvarić zadovoljan je najavljenim investicijama, no nada se i realizaciju dugo najavljivanog projekta izgradnje brze ceste od Varaždina do Krapine. U ovog trenutka moramo reći da grad Lepoglava je svojevrsno slijepo crijevo. Mi smo točno na polovici puta između dvije autocesta od Varaždina i od Krapine. Tako da taj potencijal u gospodarstvu i gospodarskom ulaganju je jedan od bitnih potencijala i mjesto, destinacija, blizina cesta, mogućnost brzog dobava kako robe, tako i ljudi. Ne želimo biti slijepo crijevo, želimo biti razvijeni kraj, želimo biti kraj u koje ljudi rado dolaze zato što žele, a ne zato što moraju. Što se tiče ostalih gradova u Varaždinskoj županiji, Hrvatske ceste uložit će više od 52 milijuna kuna u istočnu obilaznicu u Novom Marofu. U planu su i investicije u gradu Varaždinu. Ja sam nedavno pozvao gradonačelnika grada Varaždina da ozbiljno razgovaramo o Kućanskoj rampi i projekt istočne obilaznice grada Varaždina. Ne samo Kućanske rampe, razgovaramo ozbiljno o projektu cijele cestovne infrastrukture i ostali projekti kao što je brza cesta Đurmanec-Varaždin, zatim prema Čakovcu, koji su u podređenim fazama se projektiraju, vide izvori financiranja itd. Leverić je najavio i da će se zbog prometne sigurnosti u narednih godinu dana raditi na poboljšanju rasvjete na pješačkim prelazima na državnim cestama, a iz europskih fondova stići će sredstva za rješavanje problema na takozvanim crnim točkama.